Zahvaljujem potpredsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege. Ovaj tjedan je u javnosti došlo do usijanja zbog jedne teme. Ta tema nije nastala ovaj tjedan, nego ta je tema koja prati Hrvatsku i hrvatsko društvo od njezinog nastanka, a to je nemogućnost efikasnog, adekvatnog suočavanja s nasiljem. Nasilje je ovaj tjedan kulminiralo u formi spoznaje silovanja djevojčice na zadarskom području. Danas je to nasilje kulminiralo u spoznaji medijski posredovanoj da je otac podvodio djevojčicu. Nasilje je kulminiralo prije nekoliko mjeseci u spoznaji da je preminuo zbog ozljeda u zatvoru Kristijan Vukasović. Nasilje je kulminiralo svakim danom zbog toga što smo formirani kao država u kojoj ne postoje adekvatne institucije koje se mogu na adekvatan način suočiti s nasiljem. Država koja nije u stanju suočiti se s nasiljem nije formirana kao država, nego postoji kao poludržava. Država kao nezgotovljeno stanje ili država kao poluproizvod. O takvoj državi treba raspravljati i tako državu koja nije u stanju zaštititi svoje građane treba i promatrati. Država u kojoj postoje institucije samo da bi sakrile, prikrile i obrisale trag, kriminalni trag onih koji se smatra političkim, financijskim moćnicima, nije država nego poludržava. Država u kojoj ne postoje institucije kojima su nastanjeni zakonima. Kad zakoni ne postoje u institucijama, onda pravda nije u tim institucijama i pravda nije u takvoj državi. To se upravo, poštovane kolegice i kolege, zbiva u Republici Hrvatskoj. To je polurepublika, to je poludržava ili to je u najboljem slučaju država kao poluzgotovljeni proizvod. Hrvatski građani, hrvatski političari, oni koji dolaze, oni koji nastaju, oni koji imaju osjećaj za pravdu koja je došla do izražaja i u ovom zadarskom slučaju, koji su zahvaljujući slobodnim medijima u kojima je nastanjena ta buduća zakonitost ili mogućnost da se država dovrši sukladno istini koja postoji u slobodnim medijima, a ta je istina da hrvatski građani, hrvatska djeca trebaju biti zaštićeni. U poludržavi heroji bivaju oni kojima se izbrisao kriminalni trag. To su ljudi koji nastupaju kao kleptomani. Poludržava postoji kao poludržava isključivo ukoliko u njoj postoje i politički i financijski i pravosudni kleptomani. Jer netko treba ukrasti državu, netko treba ukrasti pravdu, netko treba ukrasti institucije i netko treba ukrasti budućnost svim onima koji su bili izloženi nasilju. U državi koja će biti zgotovljena ili koja će se, nadam se, zgotoviti s onom istinom koja postoji u slobodnim pojedincima, slobodnim grupama i slobodnim medijima, postoji jedan drugačiji oblik herojstva. To je herojstvo žrtve. Ako nam žrtve nisu heroji, onda mi ne postojimo kao država, nego postojimo kao mjesto koje u jednom, da se pozovem na Sokrata i Sokratovu osudu, mjesto u kojem postoji bogove u koje ne treba vjerovati. Kao što je Sokrat optužen da vjeruje u bogove u koje ne vjeruje država, tako i ja s ovog mjesta, nasljedujući gotovo Sokrata, mogu reći ne vjerujem u bogove u koje vjeruje ova poludržava. Ne vjerujem u normu humanosti koju je izrekla ova poludržava koja je u stanju pustiti osumnjičenike za najsvirepije zločine i onda ih pod pritiskom javnosti, ako pritisak javnosti bude manifestiran i započne, onda ih je u stanju sankcionirati. Ali ne zbog toga što želi izaći na kraj sa zločinima, nego zbog toga što i dalje žele postojati kao institucije koje će prikrivati kriminalni trag onih bogova u koje vjeruje ova poludržava. S ovog mjesta kažem i očitujem se da sam nevjernik u takve bogove i da sam mizantrop
da mrzim tu mjeru ljudskosti koju je odredila ovakva poludržava, a da se zalažem za mjeru ljudskosti i humanost i dovršenje države koja mora nastati na herojstvu žrtve i koja mora nastati na istini koja postoji u slobodnim medijima, slobodnim pojedincima, sućutnoj javnosti i svim onima koji dijele osjećaj za socijalnu pravdu. Zahvaljujem.